Kriptovalute, kripto novosti, kripto teme, sve na jednom mjestu i zato ste ovdje na kanalu, ali prije nego što nastavimo idemo nekome od vas dati ovaj hardware wallet, tangen wallet, idemo izvući nekoga u komentarima i ne samo to, moram vam reći prije nego što nastavimo u ovom videu ću izvući jednoga od vas i netko od vas će dobiti novčanik isto na poklon i ovu knjigu. Znači, kripto istraga danas je počelo slanje svima koji su naručili i u ovom videu napišite u komentar kriptovalute novosti, dodajte like i trebate biti subscriber. Ako ste te tri stavke ispunili, idete u izvlačenje i nekoga koji budu komentirali, netko od vas ispod ko napiše kriptovalute novosti, biti će izvučen u jednom od sljedećih videa i dolazimo na njegovu kućnu adresu knjiga, moja knjiga kripto istraga i ovaj hardware novčanik Tangen Wallet. Tako da svakako komentirajte. Uvijek videa, a mi sada idemo na brzinu prije najnovih kripto vijesti, idemo pogledati znači mi smo sad ovdje na kanalu kripto teme, vjerujem da ste se pretplatili već da ste ovdje, a, ova tri videa zadnja ovdje to su videa za članove, ako ste član kanala bacite oko, danas su već bila tri videa na kanalu, međutim mi idemo. Idemo sada odabrati jedan video za izvlačenje, evo ovaj video od jučer, trpanje u kripto, ovaj video znači skupio je, skupio je dosta komentara i sada ćemo baciti link u comment picker i idemo odmah izvući jednoga, jednoga dobitnika da vidimo ko će biti sreće, samo da ovdje isključimo da nema duplih komentara, 2 plus 3 je 5, to smo odavno naučili, u konzume je to 4.99, to smo isto već naučili, ali mi ćemo napisati točan iznos, izvukao mi je tu 170. Dva komentara i sada idemo odmah na brzinu odabrati jednoga od njih da vidimo ko dobiva tangen voleti i gdje ga šaljemo u koji dio svijeta. Idemo redom. Ajmo. Ko je sretnik? Andrija 6600. Toliko slušam Jureta da sam u stanju da završavam njegove rečenice pre njega, iako dečko i ne zna za moje postojanje. Evo, saznao sam, Andrija, za tvoje postojanje, <laughs> javit ću ti se, javit ću ti se tamo u komentar, morat ćeš ipak poslati svoje podatke da ti pošalju, da ti pošalju ovaj a, Tangen Wallet. Sada idemo odmah u kripto novosti, moram ponoviti još jednom za sudjelovanje u ovoj nagradnoj igri sada, stavite u komentar dolje riječ kriptovalute, novosti, dodajte like, trebate biti pretplatnik ovog kanala i neko nekome od vas će ići ova nagrada. Mi idemo pogledati što se to događa. To ja sam dobio mail danas. Dobio sam jedan mail danas od binance gdje su oni ponosno najavili da projekt Arbitrum ide na, na Binance. I onda je meni ono, ono, odmah bilo na pameti, čekaj malo čovječe, zašto ti oni šalju mail, Binance inače ne šalje mail svaki put kad neki projekt izlaze, ovaj, kad ulistavaju neki projekt. I onda nije prošlo, nije prošlo niti sat vremena, meni na mobitel iskoči notifikacija. Ja kažem, čekaj malo, Binance je stvarno uporan. Sa, sa, željom da mene informira da, da će arbitrum ići, ići kod njih. I onda ja kažem, ok, dobro, ali nisam istraživao projekt, ne znam ništa o projektu, 20 i nešto tisuća projekata, ko može sve znati, normalna prosječna osoba ne može pratiti preko 20 projekata kvalitetno, međutim, ja kažem, ok, ostalo mi je to u podsvijesti, poslije idem gledat neke vijesti, odem na Twitter, ja gledam, OK, X iskoči objava, by bit iskoči objava. Sve mjenjašnice se otimaju koja će prije izvještavati danas o tome da su baš oni ti koji će uh, ulistati projekt Arbitrum i onda meni misao prva ja ovdje neću uložiti ništa iz razloga jer nisam ispratio projekt ko može sve ispratiti ne znam o čemu se radi međutim obrazac ponašanja mi je vratio me malo unatrak i ja kažem već dugo nisam vidio ko je ovo napravio ko je ovo napravio poznatom i mi, poznatom i poznatom mi. i sjetim se Aptos Aptos je imao istu priču. U 24 sata, 48 sati, jedna koordinirana akcija najvećih svjetskih mjenjačnica koji su u isto vrijeme se trudile koja će prije ulistati Aptos. Aptos je onda bio eksplodirao, mi smo to uhvatili na 7 dolara, ako se ne varam, pa išlo i preko 20 puta 3 laganih opaka lova, išla, uh, išla u džep i, i tako dalje. Međutim, eto sad sam primijetio za sve vas koje zanima, primijetio sam potpuno isti obrazac ponašanja i s tim sam htio otvoriti, otvoriti ovu ovu temu, a onda idemo jedna jako zanimljiva vijest Next Era Energy. Ne znam da li znate što je Next Era Energy, to vam je kompanija broj jedan u svijetu za obnovljive izvore energije. Sad vama to vjerojatno ne znači ne znači ništa ta informacija, htio sam vam pokazati tweet koji je naravno uklonjen i sad ne mogu vam to pokazati evo sad sam kliknuo na link, link ne postoji, ta stranica ne postoji, pokušajte tražiti nešto drugo. Što se dogodilo? Ova kompanija je dala oglas na, na jednu platformu za zapošljavanje i u opisu posla, ona opis posla ima 100 red, redova, 100 rečenica i jedan od opisa posla je održavanje njihovih postrojenja za majnanje bitcoina. Jako zanimljivo, a? Tako da ovo ću svakako probati skopati sad informacije, pošto evo sad nemam se za što uhvatiti, to sam vam htio pod, pokazati. Čini se da najveća kompanija u svijetu za obnovljive izvore energije ide u majnanje Bitcoina, tako da pratimo, a ova je jedna dobra vijest, kažu, kad zamutite vodu, govno uvijek ispliva, znači karma iz bić i tako dalje, CEO Swiss Bank, banka koja je sad u strašnim problemima, koju drugi moraju spašavati milijarde u minusu, loše poslovanje i tako dalje, banka kleknula dolje, Bitcoin otišao gore u isto to vrijeme, CEO, iz Swiss Bank izjavio je 2017. godine jedna njegova izjava koju su prenosili i, i, i Coin Desk je baš o tome pisao i mnogi drugi kaže Bitcoin je jedan veliki balon Bitcoin je jedan veliki balon i to nije dobro to je Ponzi i tako dalje. I što sad imamo? Što se pokazalo kao veliki balon? Taj Bitcoin ili bankarski sustav koji je na udaru, koji je pred, pred raspadom i tako dalje. Mnogi sad govore, kao ovaj, mnogi mimovi su u, u Americi se sad pojavili kao bankarski sustav pred raspadom, ajmo malo napraviti cirkus, ajmo uhititi Donald Trumpa, ajmo napraviti drugi spektakl da se ljudima skrene pozornost sa, sa tog problema, tiskat ćemo još malo novca i sve će biti u redu. Ne znam ja baš da će biti sve u redu, evo sad dok ja sad snimam, iskaču objave po Twitteru, tamo u New Yorku su snimili, iz kamiona se iskrcavaju one željezne ograde za sprečavanje prosvjeda i tako dalje, mediji već rade cirkus oko toga i tako dalje. Žele skrenut fokus ljudima na, na nešto drugo, ista stvar kad je bila ona, uh, ona eksplozija u Palestina, ne Palestina ova za koju vi, vi znate, nego onaj, onaj dio u Americi koji se zove uh, Palestina, bila je eksplozija, sudarale se dva vlaka, kemikalije, ugibaju ribe, događaju se strašne stvari, i oni odjednom objave izvanzemaljci se pojavili dva, tri su balona srušena ovo ono fokus se skrenuo s toga i više nitko ne priča o jednoj od najvećih ekoloških katastrofa možda u povesti Amerike i evo da li ste vi uopće znali da se to dogodilo mnogi od vas nisu zato jer je fokus skrenut na drugo sad imamo padaju banke događaju se lude stvari hitni sastanci feda gospodarstvo u kolapsu što će biti preko inflacije do recesije i tako dalje ajmo mi ljudima dati spektakl da on rekao je onaj Cezar u Rimu koli već uh, daj narodu kruha i igara i to je to. Dajmo njima i njima spektakl, dajmo da se priča o tome hoće li neko uhititi ili neće, Donald Trumpa, dajmo malo ograde i tako dalje. Međutim, u to vrijeme... Ljudi koji prate priču kupuju Bitcoin, kupuju Bitcoin, skladište ga, skidaju ga sa mjenjašnica i briga njih za sve živo. Long term smo mi tu pobjednici. To je moje mišljenje. Idemo mi dalje. Uh, pričao sam jučer, podijelio sam sa vama onu, onu zanimljivu anketu što će se događati u sljedećih 90 dana, koja su očekivanja ljudi. Međutim, sad kako je cijena Bitcoinu malo se popravila, odmah se pojavio neki novi optimizam, ubrzani optimizam, tako da sad imamo drugačiju anketu i drugačije rezultate. Na 4700 ljudi uzora kao koji je vaš price prediction za Bitcoin do kraja tjedna, do kraja tjedna sad već svi misle 36%, odnosno većina, da će Bitcoin ići i preko 30.000, tako da ovo je već sada zanimljivo, zanimljivo kako se brzo mijenja mijenja mišljenje, mijenja fokus na osnovu nekoliko informacija i tako dalje. Idemo mi dalje, ja sam prije par dana spominjao Binance i Twitter, kako Binance sve više cizi, kako sve više komentira tamo, kako se tu neke čudne stvari događaju, bla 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 bla. I evo opet jedna jako zanimljiva uh, objava ovaj puta od Binancea baš, baš od Binancea sa njihovog službenog kanala. Kaže, dvije aplikacije, pogodite kao dvije aplikacije, jedine dvije aplikacije koje vam trebaju ovaj tjedan. Binance i Twitter. Binance i Twitter. Ok, kad CZI komentira, međutim ovdje imamo sad situaciju da i Binance sa svog naloga se hvali, 300.000 prikaza nije, nije mala brojka, Binance se hvali sa svog naloga da jedine dvije aplikacije koje ljudima trebaju ovaj tjedan su Twitter, i Binance. Tako da opet primjećujem tu neku, tu neku lijepu povezanost Binancea i Twittera i moramo, moramo, ne možemo da se ne postavimo pitanje što oni to spremaju. Idemo dalje. Floki. Moramo malo sa šitarama ići. Floki je na crypto.com. Velika, velika vijest. Floki zajednica je oduševljena sa tom informacijom. Međutim, ovdje kad pogledamo čart, ljudi moji, Floki miruje. Floki miruje, znači ovo ove na 24 sata, jedan dan, ja ovdje ne vidim da se dogodilo ništa, a imamo podatak, recimo crypto.com, to su ban ljudi, milijoni korisnika. Mi imamo milione korisnika ove, ove poznate mjenjačnice a cijena nije eksplodirala. I sada ja želim dati neko svoje mišljenje zašto ja mislim da ova cijena nije eksplodirala. Vrlo je jednostavno. Pazite, imate market cap 346 milijona dolara u ovom trenutku. 346 milijuna dolara. To je, to je stvarno veliki, veliki market cap. Imamo podatak da je u cirkulaciji trenutno 45% samo ovaj tokena. Ok, međutim, znate koji je po meni glavni razlog? Što cijena nije eksplodirala. Kad vi kliknete ovdje na rubriku market, pogledajte vi ovo. Ovaj projekt je znači svugdje već. Flok je doslovno svugdje. god je htio kupiti ovaj projekt, već je imao stotine načina da dođe do njega. Pazite vi koliko je tu mjenjašnica, koliko je tu, imamo i respektabilnih mjenjačnica i velikih igrača na sceni. Ovo nije za frkancija. Znači, tko god je mislio, kog god je, je mislio kupit, kome god ovo zanimljivo, on je već došao do ovog projekta imao je priliku da u njega investira. Ova vam nije situacija kad neki projekt teh krenuo, imate, mi sad u, u kripto istrazi pogotovo u dijelu kanala za članove, mi pratimo neke projekte, u neke projekte smo i uložili veliki novac uh, i tako dalje i sad ti neki projekti su na jednoj mjenjašnici, na tri mjenjašnice, na četiri mjenjašnice, market cap 20 milijuna dolara. Za takve projekte, kad izađe vijest da ih ulistava Binance, uh, nemam pojma, Coinbase, uh, Crypto.com, e to je onda breaking news, to je onda mega vijest i onda se onda mi opravdano možemo očekivati, to je moje mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet i ništa na ovom kanalu nije savjet, to je moje mišljenje, ali onda ja čvrsto vjerujem da se onda može očekivati reakcija u cijeni, da onda cijena ide gore, da jedan da veliki novi val optimizma preplavi sve one koji vjeruju u taj projekt. A ovako kad vi imate stotine milijuna dolara market cap, kad vi imate projekt već na nekoliko desetaka najvećih minjašnica, izlazak na još jednu nizu ne znači apsolutno ništa. Međutim, kažemo, to je samo moje mišljenje nemojte se hvatati uvijek za moje mišljenje, vi za sebe napravite neka vaša vlastita istraživanja. Recite mi u komentar što mislite o svim ovim temama. Nemojte zaboraviti napisati u komentar uh, kriptovalute novosti, dodati like i da ste subscriber i netko od vas će dobiti ovu knjigu. Danas je krenula isporuka za, za cijeli svijet i ovaj Tangem Wallet u paketu samo za vas jer ste vjerni pratitelj ovdje, jer sudjelujete, jer komentirate, jer ste u interakciji. A mi se vidimo uskoro već u idućem videu. Pozdrav!